Srdačno vas pozdravljam i drago mi je da smo danas ponovo zajedno. Evo danas bi sa vama podelio jedno po meni vrlo važno izlaganje, ali se uglavnom tiče onih bračnih parova koji su još uvijek u ulozi roditelja. Brak koji ostavlja trag, ali kakav? U stvari, bez obzira kakav je kvalitet odnosa u vašem braku, on će imati ogroman utjecaj na život vaše dece. Ona će slijediti vaš primjer kada su u pitanju reakcije na frustracije ili na ljutnju. Ali isto tako i radost kada se nešto odvija po planu, kada doživljavaju jedno radosno iskustvo unutar porodičnog gnijezda. Ona će u stvari naučiti ne samo da govore, nego da čak i reaguju kao vi. Kroz vaše odnose sa drugim ljudima i u toku dana vi ćete zapravo učiti svoju djecu lekcijama koje će utjecati na način kako će ona živjeti svoje živote. A naročito vam kazati kako će se ponašati u svom sopstvenom braku. Ona će naučiti kako muževi trebaju tretirati svoje žene i kako žene trebaju tretirati svoje muževe. Dakle, ono što vide, to prihvataju, to primaju i najvjerojatnije da će veliki deo toga prenijeti u svoj život, odnosno i u svoj brak. Zaboravljamo da djeca nisu prazne ploče po kojima možemo pisati ono što mi hoćemo ili mislimo. Ona su rođena sa svojim, sopstvenim crtama karaktera i sa svojim temperamentima, ali su pritom kao sunđeri. Djeca upijaju sve što karakteriše njihove roditelje. Vi zapravo ne možete odlučiti hoćete li utjecati na svoje dijete ili ne. Vi ćete u svakom slučaju utjecati na njega. Ali ono što možete izabrati jeste da li će vaš utjecaj biti pozitivan ili negativan. I da li će vaš utjecaj biti blagoslov ili pokletstvo za njegovu budućnost. Ispitajte svoj brak. Da li ste takva vrsta muža ili žene da ćete zaista željeti da vaša djeca postanu upravo takva kakvi ste vi? Ako to nije slučaj, onda je bolje da neke promjene započete što je pre moguće. Zapravo, nema idealnog braka i svi u našem braku možemo učiniti određene promjene koje će utjecati na bolje na našu okolinu, a posebno na članove naše porodice, u ovom slučaju na našu djecu. Biblija će reći: klonite se svakog zla. To znači ukloniti sve ono što je negativno u našem životu i u našem ponašanju. Svaki bračni par ima potencijal da promeni svoj stil života unutar svoje bračne zajednice. Niko nije okovan nasljeđem, navikama ili temperamentom da ne može nešto promeniti. Ako je potrebno, iskoristite mogućnost promjene i ostavite vašoj djeci u nasljeđe primjer koji će oplemeniti njihov život i brak. Jednog dana, kad ih budete posmatrali kao odrasle ljude, bit ćete zadovoljni i srećni što ste ostavili pozitivan utjecaj koji će njima doneti blagoslov u njihovom životu, isto tako i u braku. Srdačan pozdrav, do sljedećeg viđenja.